Argumenti. Četvero urednika. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake misli. U potrazi za argumentima. Otvoreno i jasno. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. Crkva, obitelj, domovina i društvo. Naše su teme. Tim iskusnih novinara. Od ove jeseni, nova emisija HKR-a. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:05. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Dragi slušatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u još jedne argumente Hrvatskog katoličkog radija. Danas ćemo razgovarati o budućnosti brodogradilišta 3. maj i Uljanik, ali i hrvatskoj brodogradnji u cjelini. Moje ime je Vlatko Ojvana, naši gosti u studiju su poslovna analitičarka i kolumnistica portala Direktno, Dragana Radosinović. Dobro jutro, dobrodošli. Ekonomski stručnjak i bivši ministar gospodarstva, gospodin Ljubo Jurčić, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I povjerenik sindikata metalaca Hrvatske u brodogradilištu 3. maj, gospodin Juraj Šolić, dobro jutro, dobrodošli i vi. Dobro jutro. I slušatelje, podsjećam dakle, da emisiju mogu pratiti uživo na našoj Facebook stranici, te se javiti s komentarima. Komentare možete slati i SMS porukama na telefon 099 460 9988. Evo ja ću uvodno samo kratko, dakle, štrajk radnika Uljanika i 3. maja zbog neisplate plaća se nastavlja, ušao je u 3. dan. Zadnja informacija je da je plan restrukturiranja stigao u ministarstvo. Gospodin Horvat kaže da će trebati par dana da ga detaljno prouče. Ponovio je da država više neće pomagati na ovakav način brodogradilištima, da Lex Uljanik ne dolazi u obzir. Sinoć je u Uljaniku održan sastanak predsjednika uprave sa gospodinom Končarom i jednom austrijskom firmu za koju Uljanik gradi brod. Zdravko Marić, ministar, je sinoć govorio na javnoj televiziji o jamstvima za Uljanik. Gospodine Šolić, ja sam uspio sve izreći što se događalo tijekom jučerašnjeg dana. Imate li neke nove informacije koje možete podijeliti s nama? Pa nažalost, evo, i blokada računa je 3. maja prisutna, danas je 61. dan, kontinuirana je blokada, to znači da prema nekim informacijama, ukoliko se ne desi ovih danas ili sutra, evo, da bi 3. maj mogao završiti u stečaju. Nažalost, uprava Uljanika d.d.a. u ovih mjesec i pol dana, koliko smo mi apelirali, nije učinila ili je malo učinila po tome da deblokira račun. Evo, nažalost, stječe se dojam da je ovo čak i smišljen čin da se 3. maj otjera u likvidaciju. Pa što očekujete u idućih dana po svim pitanjima, dakle plaće, plan restrukturiranja, vaš stečaj, potencijalni investitori, izbor članova nadzornog odbora i tako dalje, tako dalje. Problema je uistinu puno. Što očekujete, kako će se sve ovo rasplesti? Pa ono što je bitno napomenuti, 3. maj je doveden u ovu situaciju. 523 milijuna kuna su direktori iz 3. maja po nalogu, to su inače imenovani direktori od strane uprave Uljanika, jer oni imaju većinu u nadzornom odboru u ovih 5 godina. 3 direktora su prosljeđivala novac 523 milijuna kuna u vidu pozajmica Uljaniku d.d.a. Isto tako ostavlja se dojam i pita se evo za 313 milijuna kuna koje je sama država trebala dati za domaće brodare, to su brodovi koji su građeni do 2010. godine, koji su sa 28.6.2013. taj novac je trebao u razlika u cijeni biti prebačen na 3. maju, direktori su se odrekli tog novca i proslijedili Uljanik d.d. Isto tako ima i ostale imovine, evo, jako je puno, može se nabrajati, ta imovina evo doseže preko 1 milijardu kuna, znači to je novac koji je, mogu reći, proslijeđen iz 3. maja ili nije ni došao u 3. maj direktno Uljanik d.d., gdje je 3. maju oduzeto pravo da se restrukturira, da se stavi na noge i da postane profitabilno brodogradilište. Gospodine Juriću, kolike su šanse za opstanak brodogradilišta 3. maj i Uljanik i koja su to rješenja kako bi se to ostvarilo? Pa prije svega rješenja su politička.
Kad gledate prema struci, prema financijama, ekonomiji, zakonu, o stečaju i tako dalje, ova brodogradilišta su u suštini u stečaju. Njih bi trebali, ako treba restrukturirati o čemu se priča, to bi trebali napraviti vlasnici. A vlasni, struktura vlasništva je takva da očito oni to ne mogu napraviti ili ne žele napraviti jer su jednim značajnim dijelom radnici. Vlasnici, znači dioničari bi trebali dokapitalizirati kompaniju barem u iznosu gubitaka ili neplaćeni računa zbog koje je sada brodogradilište u blokadi. To očito oni ne mogu ili nekim dijelom i niti ne žele. Tako da je de facto po suštini oni su brodogradilište u stečaju s jedne strane. S druge strane, najjači dioničar, bez obzira da li ima jednu dionicu ili nema dionicu, je zapravo vlada. Ali vlada ne mora biti vlasnik brodogradilišta. Ona ima cilj da organizira brodograđevnu industriju gdje je završni čin brodogradilište gdje se montira brod. Brod ima, mi smo radili brod od 50 do 100 tisuća dijelova, jedan dio tih dijelova se ili opreme proizvodi u brodogradilištu, a drugi dio se proizvodi u drugim malim srednjim poduzećima u cijeloj Hrvatskoj. I ako su dobavljači hrvatske kompanije i ako oni s tim proizvodnjom te opreme zarađuju, onda država ima interes da organizira, potiče, subvencionira takvu brodogradnju. Ako je to napravljeno u prethodnim koracima, kod proizvodnje opreme, dijelova, materijala, onda na kraju može dati dopuštenu subvenciju brodogradilištu da sve skupa to bude pozitivno. Međutim, takve politike u Hrvatskoj nije bilo, tako da će se brodogradilišta vrlo teško održati. Ako će se održati, onda mora biti politička odluka da Hrvatska želi sačuvati ovo što je ostalo brodogradnje, infrastrukturu, znanje, radnike. Hrvatski brod je najbolji hrvatski brend na svjetskom tržištu. Mi smo proizveli ne znam koliko tipova brodova, preko 30-40, ali preko 30 hrvatskih brodova je dobilo nagradu kao najbolji brod u svojoj klasi u toj godini. Tako da mi imamo to znanje, imamo tehnologiju, imamo tu infrastrukturu, jedino nemamo optimalnu organizaciju proizvodnje broda, a ta optimalna organizacija jednim dijelom je na upravi nekada, a zapravo većim dijelom je na vladi da organizira brodograđevni sektor koja nas propustila organizirati. I prije 10 godina ili ne znam koliko 15, vidjeći kako se vlada odnosi prema hrvatskoj brodogradnji, imam čak i svjedoke, ja sam onda rekao da do 2020. godine Hrvatska će ostati bez brodogradnje. Tako da brodogradilišta se ne može spasiti u samom brodogradilištu, to vidimo sada. Ovo je igra miša i mačka, ovo je samo dobivanje na vremenu. Ovi čekaju kao plan restrukturiranja, kao hrvatska brodogradilišta ne postoje 100 godina ili 50 godina. Šta sad treba Ministarstvo gospodarstva nešto novo da sazna, što se nije znalo prije godinu dana, prije 5 godina, prije 10 godina. Koje nove će informacije dobiti? Možda neke detaljne informacije, ali zapravo suština se znala i prije 5 godina, prije 2 godine, prije 10 godina i kad su dolazili na vlast znali su da ih čeka problem brodogradnje. Jesu se pripremili za to? Da li su se pripremili kako dočekati ovaj problem? Prije smo spašavali brodogradilište svake 2 godine, pa je to išlo onda svake godine, pa išlo na pola godine, pa smo u 8. mjesecu razgovarali ovdje negdje, pa smo rekli da je to samo za 2 mjeseca, da ćemo se u 10. mjesecu opet naći kako isplatiti plaću za 10. mjesec. I sad isplatimo plaću za 10. mjesec ili 3 plaće, kako ćemo raditi od 1. siječnja. Znači, rješenje više nije niti u nadzornom odboru, niti na skupštini, nego rješenje se nalazi u vladi. Da li želi zadržati brodogradnju, iskoristiti ove resurse što su još ostali u Hrvatskoj i napraviti politiku izgradnje hrvatske brodograđevne industrije, a u sklopu toga bi onda našao mjesto i 3. maj i Uljanik. Sva druga priča će završiti u roku godine dana, dvije, da će ta brodogradilišta nestati ili da će neki strani, kako se kaže, strateški partner, uzeti to kao svoju metalnu radionicu koja će raditi neke usluge koje će biti daleko, daleko od potencijala, znanja, ono koje postoji u 3. maju i Uljaniku. Gospođo Radosinović, zašto hrvatska brodogradnja više nije konkurentna? U čemu je problem? Profesor Jurčić je to lijepo sažao, dakle prvo jedno 15 godina nitko nije radio ono što je trebao raditi, ali ja bih dodala tome da je u posljednjih 15 godina rađeno unutar hrvatske brodogradnje sve ono što se ne bi trebalo raditi. Dakle, djelovali smo štetno na tu brodogradnju iz dva smjera. Vrlo je lako moguće reći danas da Hrvatska nije ni mogla u proteklih 15 godina kao jedna zapravo mala i mlada država koja slaže tek neke svoje strateške ciljeve u gospodarstvu
održati ono što je imala u brodogradnji u drugoj polovici 20. stoljeća. Kao što znamo, nitko u Europi to nije uspio. Zemlje koje su po 10-15 puta veće od Hrvatske imale su po 20 ili 30 brodogradilišta. Mi smo ih imali 5. Sada te velike zemlje imaju 2, 3 ili 5, a mi i dalje želimo imati 5. Dakle, jedan iracionalan cilj u kojem se nitko nije prilagodio vremenu. Možda da smo prije 15 godina rekli da ćemo sačuvati centar hrvatske brodogradnje ili na srednjem Jadranu ili na sjevernom Jadranu. Ali te strateške odluke, dakle kao odluke, nitko nije mogao donijeti. Danas je smatram prekasno da bi ponovno vraćali priču da politika mora odlučiti hoće li izgraditi hrvatsku brodogradnju. Jer je vrlo malo prostora danas za takvu odluku. Suficit državnog proračuna u ovoj godini će iznositi nešto malo više od 3 milijarde kuna. 2,5 milijarde kuna u ovoj godini platit će državni proračun, dakle svi porezni obveznici u Hrvatskoj, za sanaciju svega onoga što nismo radili, i to samo za jedno brodogradilište. Einstein je rekao da ako sve radite na isti način kao i do sada, ne možete očekivati drugačiji rezultat. Mislim da ne postoji ovo znanje o kojem govorimo. Da, ono postoji u povijesti, ali ono izlizano i potrošeno. Potrošeno je čak i znanje u pameti, jer možda mi nismo mogli sačuvati metalnu industriju, nego repromaterijale uvozimo. Dakle, Kina koja je učinila puno promjena u cijelom našem ekosustavu globalnom. Ali mi nismo uspjeli sačuvati niti Brodarski institut. Dakle, nismo uspjeli sačuvati niti znanost o brodogradnji, niti ništa što bi zapravo bio neka vrsta softvera. Vjerovati da danas, 2018. mi sad možemo ispočetka sagraditi brodogradnju u Hrvatskoj u ovim globalnim uvjetima, mislim da je to iluzija. Gospodine Šoljiću, govorili ste neke brojke malo prije, dakle, koliki su u stvari gubici Uljanik grupe? Dakle, ono što je u ožujku ove godine evidentirano na poslovnom računu brodogradilišta Uljanik iznosi 757 milijuna eura. Koliki su uopće gubici? Pa gubici općenito Uljanika d.d.-a, u stvari grupe, su enormni. Znači, oni su sada i prikazani na samoj skupštini koja se održala. Ja kao član nadzornog odbora 3. maja kao predstavnik radnika pokušali smo doznati od te uprave, evo, kamo nas vodi ta, ajmo reći, uprava, to jest naš vlasnik, jer 88% dionica 3. maja je u vlasništvu Uljanika d.d.-a i oni sami potežu onda nas sve, govorimo o 13 društva, 13, 11 društva u grupaciji Uljanik, tu su dva brodogradilišta, Uljanik brodogradilište. Nažalost, Uljanik brodogradilište svojim načinom rada, u stvari i vođenjem od strane uprave, došlo u situaciju da ima enormni, znači oko milijardu i nešto miliona kuna iznad temeljnog kapitala, gubitak. Ono što bi ja isto rekao, s obzirom da su sve gradnje, većinom, ajde ispravit ću se, većinom gradnje su bile pokrivene državnim jamstvima, da je velik novac iz 3. maja preusmjeren u gradnje koje se grade u Uljaniku d.d.-a. A brodogradilište i dalje iskazuje veliki gubitak. Pitam se gdje su nestali novci. Ja pozivam, evo, ovom prilikom i stalno to govorim u medijima, pozivam i državne institucije da istraže gdje su nestali novci. Posebice zato što je 846 milijuna kuna proračunskog novca Republike Hrvatske, a znamo da je izvršen i proračunski nadzor, a ne znamo kako je izvješće, gdje je nestao taj novac iz 3. maja, a on nije u 3. maju. 3. maj je smišljeno, u stvari od strane Uljanika d.d.-a, malo prije smo, evo, vaši gosti i ja, evo, raspravljali, 3. maj je smišljeno ostavljen u ovoj situaciji da brodovlasnici otkazuju baš izričito gradnje koje su u 3. maju u visokoj fazi opremljenosti. Dok u brodogradilištu Uljanik se sam brodovlasnik plaća i dobavljače i kooperante. I trenutno je 3. maj u nezavidnoj situaciji. Isto tako, evo, gospodin Ljubo je jasno rekao da nikad nije bila politika države
uvijek se to završalo na deklarativnoj potpori brodogradnje. Nikad nije riješena, nikad nije sustavno formirana kao što je u nekim, evo, nama susjednim zemljama. Primjerice, na 78 km u Italiji rade dva velika brodogradilišta, Monfalconeu i Margheri. Znači, oni imaju preko 3000 zaposlenih. Ali cijela sjeverna Italija radi za to brodogradilište, ugrađuje se oprema, a brod, i daleko su veće plaće radnicima. Evo, mi imamo sada ponude našim radnicima preko 2500 eura da su plaće. A i dalje to brodogradilište ima dobit. Zašto u Hrvatskoj ne možemo tako nešto napraviti? Ne u onolikom obimu, ali u manjem obimu da. Pa, gospodine Jurčiću, vi ste bili dio vlasti, to, pa čemu ovakav maćehinski odnos? Ali ako se ne može, onda zašto neko, jasno ne kaže ovo gospodina Dosinovića, rekla, propao nam je Brodarski institut, ako ne možemo konkurirati Kini, Južnoj Koreji i Japanu, zašto se to ne kaže? Ako se može, zašto se to jasno ne iskaže? Dakle, mogu li ili ne mogu opstati? Radnici su u agoniji, stalno na ulici tražiti svoje plaće, to već traje dugo vremena. A generalni odgovor je da je hrvatska vlada od nastanka nove države de facto okrenula leđa hrvatskom gospodarstvu. Bila je deklarativna podrška, ali kad gledate, mi smo išli privatizaciju, uvijek su bolji stranci, uvijek će neko drugi riješiti. To nije samo prema brodogradnji. Pogledajte, drvna, metalna, kemijska, tekstilna industrija, gdje su industrija? Te sve industrije postoje u svijetu. Imate nove industrije, Europa je napustila dijelom brodogradnju. Zato što ne može konkurirati u jeftinijim brodovima Koreji, pa najprije Japanu, Koreji, pa Kini. Ali je bio isto tako partnerski program u Europi, što kako restrukturirati europsku brodogradnju. Oni su onda zaključi da ne mogu konkurirati Kinu, da će se povećati usloženije brodove koje ne mogu proizvoditi Kinezi, Koreanci i tako dalje. I 70% dodane vrijednosti u brodu dolaze iz opreme. I oni subvencioniraju, organiziraju inovacijske centre koje će razvijati opremu za buduće brodove. A za oprema za buduće brodove na novoj tehnologiji. Zna se točno koliko će brodova se promijeniti, trebati iduće godine, koliko za 5, koliko 10, za koliko za 60 godina. One hoće uzeti dio tog tržišta. I tu je Europa radila taj program, restrukturirala brodogradnju, a mi smo bili u to vrijeme u pristupu Europskoj uniji, a nismo se uključili taj program i nismo se uključili na pravi način. Tako da je to rezultat toga što se zapravo nismo uključili u te trendove da se restrukturira hrvatska brodogradnja, skoristi ono što je bilo u povijesti, što je kolegica malo prije rekla, i mi smo tako tu gdje jesmo. Tako da kad gledamo, i malo prije kolega rekao ovi za Italiju, nijedna velika brodogradnja ne može i razvija se bez potpore države. Niti njemačka, niti talijanska, niti japanska, niti korejska. Ona ima tu nevidljivu potporu gdje stvara uvjete da privatni vlasnik brodogradnje, kad pokupi ono što se razvilo u toj ekonomiji, u Italiji, Njemačkoj i tako dalje, može napraviti efikasan brod. Ali efikasan brod dolazi iz instituta koji smo mi uništili, to je taj Brodarski institut. Onda nemate, kad nemate institut, nemate potrebe ni za školovanje ljudi. Tako da se taj čitavi sustav, kako je kolegica rekla, raspao. Zato je velim odluka politike da li će sačuvati ovo što se ima ili neće. Ja imam samo jedno pitanje. Drugo, ako brodogradnju o kojoj nešto imamo, ako ona ode, likvidira se, koju drugu mi industriju razvijamo gdje ćemo zaposliti 4-5 tisuća ljudi koji će direktno nestati za 2 godine iz hrvatske brodogradnje? To je odgovornost politike. Nisam ja za brodogradnju da mi proizvodimo brodove. Ja sam za brodogradnju da zaposlimo ljude. A ljudi u brodogradnji, stručnjaci, tehničari, inženjeri i projektanti stvaraju veću dodanu vrijednost nego radnici u turizmu. Turizam je uvijek dopunska djelatnost. Nije na zemlji u svijetu se nije razvila za turizam. Ja sam isto zato za turizam. On može biti puno veći i puno bolji, ali po kvadratnom metru neke površine, po radniku koji je zaposlen u brodogradnju, ostvaruje se veća dodana vrijednost ako je dobro brodogradilište organizirano nego što je u turizmu. Ako će oni na površini gdje je Uljanik ili 3. maj napraviti objekte, ako se ti objekti budu stanovi, onda će građevinar zaraditi, samo će građevinar zaraditi. Ako se naprave turistički objekti, onda može zarada kapati svake godine, ali neće biti ni blizu tolika kolika bi bila da radimo brodovi onake kakve bi trebali raditi. Sljedeće, naši brodovi koji mi možemo raditi, mogu, kad bi se dobro organizirali, odbacivati negdje do 15.000 eura po glavi stanovnika, sad imamo 11.000. Zašto je Europa napustila brodogradnju? Zato što je Europa u prosjeku ima 30.000
eura po glavi stanovnika, a to na brodu ne može zaraditi. Ali može zaraditi na avionu. Zato je Europa krenula u razvoj Airbusa i napušta brodogradnju. Ja se isto zato napustimo brodogradnju, ali donesimo politiku i stvarajmo uvjete za, za novu industriju gdje će se zaposliti pridošla radna snaga koja će biti školovanija, sofisticiranija, koja će više zarađivati. Europa to nije samo napustila brodogradnju, nego je rekla ako napustimo brodogradnju, gdje će ljudi raditi? Pa rekli su ono, puno je bolje raditi avione nego brodove. Danas imate isto tako obnovljive izvore energije. U automobilskoj industriji se više ne mogu zapošljavati ljudi da ide robotika. Onda je Europa rekla, ok, idemo pokrenuti opremu za obnovljive izvore energije gdje se zapošljava novo pridošla radna snaga koji su novo školovani i tako dalje. Tako da je brodogradnja je samo jedan sektor, eventualni sektor u čitavom gospodarstvu, a vaša politika, politika vlade treba biti kakve sektore želimo za 5 i 10 godina. Mi znamo da brodogradnju vidimo da ovo se ne može spasiti, ali šta ćemo raditi za 5 i 10 godina, gdje će naši ljudi raditi? Gdje će raditi u Irskoj, Njemačkoj? Šta će raditi u Hrvatskoj? Gospođo Rusinović, predsjednica je ovaj vikend bila u Istri i zanimljivo mi je što je rekla, dakle, nju najviše zabrinava, dakle, što se o strukturnim problemima uopće u našem društvu, u brodogradnji, saznaje u zadnji trenutak kad je kasno poduzeti bilo kakve mjere. Što vi kažete, Njemice? Žao mi je što je predsjednica doznala u zadnji trenutak. Svi koji se bave praćenjem gospodarstva u Hrvatskoj, samo malo detaljnije od, samo ako gledaju televiziju, nije im posljednji trenutak, iako malo čitaju novine, znaju i informirani su o svemu tome. Ja bih htjela nastaviti na ovo što je profesor Jučić rekao, evo možda i za one da ne bi doznali u zadnji čas. Hrvatska je jako jaka u farmaceutskoj industriji, ali isto tako država ne čini puno, skoro ništa, da toj farmaceutskoj industriji stvori neki okvir da bi ona mogla jačati i biti možda više izvozno orijentirana. I tu imamo nekoliko jakih poduzeća u farmaceutici i u jednoj od gospodarskih strategija gospodarskog razvoja koja je napravljena, ispostavilo se da je ta farmaceutska industrija ima sve osnove da bude strateška. Druga stvar, Hrvatska je jako u prehrambenoj industriji, iako ona nije uspjela doći do strateških, pa tu ima puno svađa oko toga kuda ide ta prehrambena industrija. Imamo dosta jako dobrih temelja u informatičkoj industriji, u IT-u i u svim tim novim tehnologijama, ali zaokupljeni svim ovim problemima, zaokupljeni sa brodogradnjom, sa petrokemijom, sa rafinerijama, kao da upravo ovo što je profesor rekao, hrvatska vlada je okrenula leđa hrvatskom gospodarstvu. Nažalost, hrvatska vlada je okrenula leđa hrvatske vlade, sve su okrenule leđa onome što je potentno u hrvatskom gospodarstvu. I to je jedan način ponašanja koji imamo prema svemu. Dakle, od početka obrazovnog sustava mi zanemarujemo talente. Kad odrastemo i počnemo se baviti politikom i gospodarstvom, onda zanemarujemo ono gdje ima šanse i ni u to ne ulažemo, a cijelo vrijeme spašavamo ono što ne možemo spasiti. Nažalost, mi to sve znamo, nije nam novo. Ali mislim, u brodogradnji radi tisuće ljudi, kooperanti, nije to baš jednostavno sve skupa ostaviti. Gospodine Šoliću, recite mi, po vašem mislim, zašto hrvatske vlasti nisu pripremile brodogradilišta za ulazak u Europsku uniju? Tada je bila možda i najveća prilika da se to napravi. Pa ja mislim da sve se to prebacivalo, znači odugovlačilo, neko će drugi riješiti, popustit će Europska komisija. Sad isto čujemo, znači sad ovih dana čujemo da nije bio uvjet privatizacija. Nije bila uvjet, evo, mislim, potvrđuje gospodin Ljubo. Znači, nije bio uvjet privatizacija. Jednostavno, država se htjela riješiti tog tereta. Ali se riješila na vrlo ružan način. Znači, mogu reći, dala je brodogradilišta nekim vlasnicima koji nisu potvrdili svoju kvalitetu ili nemaju viziju. Ali pri tome, ono što se stalno vraćamo, nije stvorila uvjete da ta brodogradnja opstane. Primjerice, 4460 je radnika u grupaciji Uljanik. Ali uz nas, u dva brodogradilišta, prošle godine, znači negdje u kolovozu prošle godine, u 3. maju je radilo 750 radnika kooperanata. A još preko 1000 firmi su nama dobavljači od raznih malih komponenata
se ugrađivala na naš brod. U Uljaniku brodogradilišta bilo je preko 1500 kooperanata. Znači nije samo radnici brodogradilišta koji su vezani. S time da u Trogiru ima cirka 998 radnika Brodotrogira, ima i kooperacije isto tako, evo negdje oko 450. A u Brodosplitu imamo preko 2200 zaposlenih, njihovih radnika i plus još dobavljači i kooperanti. Znači tu je gro firmi koje svoj proizvod ugrađuju taj složen veliki proizvod brod. Pa evo, dotakli smo i Koreju. Da, Daewoo, Samsung, to su brodogradilišta koja su preko brodogradnje ili automobila došli evo i čak i do proizvodnje mobitela, znači širili su svoje grane, a potekli su iz same brodogradnje. Nažalost, to Hrvatska nije prepoznala, nije se adaptirala uvjetima, nije stvorila uvjete. Ne moramo imati 5 brodogradilišta veliki, pa Kraljevica je jedna zatvorena, evo preko noći, tako rekuć. Ali sva sreća, radnici su dobili određene. S time da je uskrsnula Kraljevica, jer je došao evo jedan potencijalni investitor u stečaju, digle Kraljevicu, oni su evo napravili i ja mislim 2-3 broda za rapsku plovidbu. Brod je evo i nagradu primio. Istina, naša brodogradnja je kvalitetna i ima još uvijek znanja, kadra, volje i želimo živjeti i raditi u Hrvatskoj. Ne želimo ići vani. Ne želimo ići u Irsku, ne želimo ići u Njemačku i Italiju, želimo ostati ovdje sa svojim obiteljima i raditi. Ali moraju se stvoriti uvjeti. Ja bih samo rekao, kad govorim velika brodogradnja, mi jesmo veliki sami za sebe, ali prosječna proizvodnja velike brodova u svijetu, u prosjeku recimo 5 godina imaju tu ciklus, je preko 2000 brodova. Veliki brodova. Mi možemo proizvesti u najboljem slučaju 20 ili 15 sad brodova. I 3. maj i Uljanik i Brodosplit može 5 brodova proizvesti. Da bi oni bili optimalni, ti brodovi trebaju koštati preko 100 miliona dolara. Znači svako brodogradište bi trebalo ostvariti 500 miliona dolara godišnje da bi se isplatilo uz dobru organizaciju ovo sve što smo tu pričali. Ali ja sada ne vidim na sceni, ni na političkoj, ni na upravni sindikatu, sindikat najmanje, nadzorni odbor, koji pokazuje neke i indicije da bi mogao organizirati takvu brodogradnju da možemo proizvoditi po ova 3 brodogradilišta po 5 brodova godišnje po cijeni iznad 100 miliona dolara. Ne vidim to, a ti brodovi postoje na svjetskom tržištu. Možda ove godine će biti narudžbe negdje 1000-1500, ali iduće godine će biti više, ti ciklusi idu gore dolje, ali u prosjeku zna se koliko brodova treba, koliko će izići iz upotrebe, koliko svjetska trgovina raste, koliko će biti kontejnera, prevoz automobila, specijalnih brodova za ono, to se sve zna. I zato je ta industrija za koju se bore i čuvaju i Amerikanci, Englezi, Njemci, Italijani, Koreanci i tako dalje, oni nišane nišu, ali tu nišu ne može na ništa ni brodogradilište. Tu nišu rade institucije koje organizira države i koje u njihovom interesu gleda gdje se pomaknuti. Mi to nismo napravili. A što se tiče strukture tržišta brodogradnja, tehnologije za 5 i 10 godina, to je posao državnih instituta koje se s time bavi, a mi smo taj brodarski institut, kakav je god, ne govorim onakav kakav je bio zadnjih 10-15 godina, nego kakav bi trebao biti, mi takav institut nema. I onda je brodogradilište kao riba na suho. Koliko se god... Može li se, gospodine Rosirin, može li se brodarski institut spasiti? Ne razumijem. Ne, pardon, mislim, ovaj ne, 10 milijardi kuna duga, mislim to, ali nije, kad je riječ o institutu koji zapošljava pamet, dakle ljudsku pamet software, zapošljava, da. Onda nije nužna institucija, dakle taj DD ili JDDO ili javna ustanova, kako god je zovete, ona nije važna, dakle važni su ljudi. Dakle, drugo pitanje je, dakle, brodarski institut može otići u stečaj, možda je trebao i ranije likvidirat, maknut, ali i dalje postoji pamet. Dakle, pamet, znanje, znanstveno istraživanje, stručno istraživanje, dosezi u projektiranju, to se može ponovno okupiti. Samo je brodarski institut, elektronika se razvija elektroničko. Znam, ali ti ljudi će negdje otići, pa oni su u agoniji, oni će negdje otići, pa da, to su, otići će, to je pamet. Da, imali kapacitete, želje da ih se skupi. A još jedan mali primjer, kad smo još govorili o avionima i Europi. Šveđani proizvode Gripene. Švedsko ratno zrakoplovstvo leti na Gripenima. Dakle, imaju 100 komada, 120. Bit priče je, ako mi želimo nešto proizvoditi u obliku sofisticiranog proizvoda, broda ili aviona, to onda mora prvo domaća potražnja koristiti, koliko god ona bila mala. Dakle, Jadrolinija mora moći naći način
da hrvatska brodogradilišta grade njihove brodove. Ok, konkurentnost, javni natječaj, otvorenost, međunarodni natječaj. Sve to postoji svugdje, ali... Vojska, obalna dalje, straža. Vojska, obalna straža, svi ti, spasilačke službe, HGSS-i. Dakle, mi imamo 1000 i nešto otoka koji su lijepo razvedeni u jednoj dugoj, dugoj, dugoj obali. Dakle, nama treba puno brodova, različitih vrsta. I ako mi unutar države nismo sposobni posložiti tako da smo konkurentno sposobni sami sagraditi sva ta plovila koja trebaju našim domaćim institucijama, zašto bi itko drugi od nas naručio bilo kakva plovila? Kako plovila? Ovo je, da. Ako mogu sam jednu rečenicu, kad je bila kriza, kad je pala potražnja za civilnim, da kažem, trgovačkim brodovima, onda da bi spasli i održali brodogradnja, ili to je strateška industrija za velike i srednje zemlje, onda vojska i javne službe uskoče sa narudžbom. Kad se jave trgovačke narudžbe, da kažem civilne narudžbe, oni jednostavno prestanu raditi za državu, zato što su kapacitete popunili sa tržišnim narudžbama. To je rade Englezi, Amerikanci i ovo. Kad je bila kriza 2009. kad je pala potražnja brodova na 200-300 komada ovih velikih brodova, kasnije se to vratilo na 1000 i pol, se vrati na 2000 u prosjeku. Znači, kad padne ciklus da bi sa, ovi brodogradnju sačuvali za dobra vremena, onda se država uključi sa narudžbama za javne potrebe, da tako kažem, za vojsku, policiju, prevoz na otoke i tako dalje. I evo, samo još gospodine Jurčiću, pri kraju smo emisije, dakle, što bi za državne financije značila propast ova dva brodogradilišta? Koliko je to novca, šumije... Ovoliko, koliko je to novca i kako bi to dugoročne reperkusije imalo na gospodarski sustav? Prvo što je direktno, to su jamstva i ono što je garantirala država. Da li je to sada 500, 600, 700 milijuna, čini da se radi negdje o 2, 3 milijarde kuna ako pretvorimo kune. To je direktna šteta koja će smanjiti ovi rezultat u javnim financijama, neće dovesti u krizu javne financije Hrvatske, budući da država može i proizvoditi novce, ali najveća će šteta biti posredna šteta. Ovo, to gubitak radnih mjesta, kooperanti, dobavljači i tako dalje, bez obzira da su radili efikasno ili neefikasno, ali dosta su radili. Oni će ostati bez tog dijela posla, a za društvo je gubitak nenadoknadiv. On se samo knjigovodstveno knjiži lijevo desno, ali društvo je izgubila ove troškove koji su iznad cijene brodova. To je društvo definitivno izgubilo, nešto će se knjižiti na državni proračun, nešto će se knjižiti na nezaposlenost, a zapravo će najviše se to odraziti na razvoj Hrvatske narednih 5-60 godina. Jel, to će biti usporiti razvoj, ako razvoj uopće postoji. Gospođo Radosinović, zaključno, par rečenica. Pa se nadam da država neće proizvoditi novce, jer nam je inflacija već na nekoj ne baš prihvatljivoj razini, pa onda nadajmo se da nećemo morati zbog brodogradilišta proizvoditi novac. Ne, dobri su financije, rast imamo, suficit je 3-4 milijarde, tako da i ti 3-4 milijarde nećemo moći iskoristiti u novi razred, nek ćemo pokrivati krivostom stare gubitke. Gotovo sam. Jedan korak naprijed, dva nazad. Gospodine Šoljiću, zaključno. A nažalost, nama je sindikalna borba. Znači, ono što je prvo deblokada računa, ja se nadam danas nisam stigao aplikaciju FINE dignuti da vidim da li je deblokiran račun. Isplata plaće, ja se nadam da ćemo u nekom postupku naći novog potencijalnog vlasnika 3. maja, da ćemo ga odvojiti, jer a novce jedino možemo očekivati kroz participaciju, to jest onaj dio oko programa restrukturiranja Uljanik brodogradilišta iz participacije novog njihovog vlasnika, evo, jer iz tog dijela će se vraćati pozajmice 3. maj. Evo, dragi slušatelji, došli smo do kraja još jedne emisije. Gospodo, vama hvala na i gospođe, hvala na gostovanju. A vama, dragi slušatelji, podsjetnik da i sutra slušate Argumente. Vaš domaćin bit će kolega Ivan Tašev. Lijep pozdrav i do slušanja. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.